Ta pjesma je trebala završiti naš 10. studijski album. Ja kad sam ju otpjevao, ja sam skužio da ja još nemam dovoljno godina da bi pričao tu priču. I nazvao sam Maksa i on je, mislim, on je užasno duhovit čovjek. I on je mene nazvao i rekao je, ja ću to pjevat, a meni si poslao pjesmu o rikavanju. Seronju jedan. Ja mu, i onda sam mu ispričao ovu priču. Ne, Maks, to je pjesma koja zapravo govori o cijelom tom životnom krugu. Krug, tad još ni on ni ja nismo znali da je on teško bolestan i on je zapravo, koliko ja znam, prvi put uživo na koncertu i, nažalost, posljednji put izveo u areni. Tako da, to je sigurno jedna od pjesma koje ću pamtiti. Tako da, nakon te sad pjesme opet dolaze neke nove.